istraživački novinari bez žičke priče. Danas smo u društvu naših gradskih vijećnika. Evo, jučer je bio obilazak broda Galeb. I evo, tu je naša mama mosta, riječko, kako je volimo tepat, naša Petra. Pa evo, Petra, molim te, možeš se osvrnuti malo na ove medijske, između ostalog, napise nekih desničarskih portala, ili ne znam kako bi to nazvao, da je most kriv za ovog 100 miliona navodnih koji će Galeb progutati. Ajmo ovako, znači ti napisi su baš teške gluposti. Most je jučer bio u obilasku, što je normalno da idemo u obilazak. Protivimo se tom projektu od 2017. godine, od kad smo ušli u vijeće. Znači sad već ima 5 godina da se konstantno protivimo, bili smo najglasniji, bili smo u svim debatama, svim emisijama. Ja znam za ove projekcije koje on govori, koje su vezane samo uz Galeb. Ali ja nisam čula za dodatnu vrijednost za grad Rijeku i te projekcije. S druge strane, ovo za muzej je činjenica, ali ja ne mogu reći da me upravo isto taj dio ne zabrinjava i da ja i dalje ne znam što će biti za 3 godine kad se ovdje nađemo. Bilo bi prekrasno da se nađemo i da bude u redu, ali ne vjerujemo to. Neki predlažu čak da bi bilo najbolje Galeb potopiti na dno mora i da bude turistička atrakcija. Davali dokaze još tada 2019. da će 100% biti preko 100 miliona kuna, što se sve obistinilo. Rekli smo da treba potopiti Galeb, što ga nisu potopili nego su ga išli obnavljati, a u ovom trenutku Rijeka, odnosno građani Rijeke će morati plaćati 80 miliona kuna da bi to teoretski se obnovilo i svake godine još milion kuna i mi za to nemamo para. Čistoću plaćamo više, autotrolejeve karte plaćamo više, vodu plaćamo više, znači potpuno osiromašujemo, oni obnavljaju Galeb, toga nam je dosta. I bilo koliko spina da je most ikada bio za Galeb je baš pokvaren u najmanju ruku. Evo, molim te, možeš mi sad još, jer je tu ostalo na zadnjem gradskom vijeću, ostalo je nekih 3 miliona kuna, pa je zato i gradonačelnik jučer i organizirao to kako bi vas uvjerio kao gradske vijećnike da je to u biti vrijedno i isplativo i da s tih 3 miliona mi završavamo priču. Mi ćemo biti protiv svake kune koja se dodaje u Galeb. Sa 3 miliona kuna ništa se ne može napraviti. Galeb trenutno košta 58 miliona kuna. Sa tih 3 je 61, a treba im 110 po tome što su oni rekli. Evo, Petra, puno ti hvala na ovom, znači svim nevjernim Tomama i svim onima koji se prave toše, znači most nikad nije podržavao projekt Galeba, ni će ga podržavati. Tako je. Sabina, molim te, možeš nam za ekskluzivno za vežičku priču reći koja je tvoja jučerašnja impresija i što si ti u biti vidjela? Vidjela sam jedan nedovršeni projekt za kojeg je rečeno da će biti dovršen za kraja ove godine. To je vrlo zanimljivo i bilo mi je drago to vidjeti i sad nam ne preostaje ništa drugo nego sačekati, vidjeti hoće li se to ostvariti i na što će to ličiti. Navodno, evo, prema riječima projektanta, ako se ne varam, svaki dan na Galebu radi od 50 do 70 radnika. Radišno. Je jučer bilo i makar jedan radnik? Ne, jučer je bilo, mi smo došli u terminu u 4 popodne, što dakle... Znači nije se radilo, nije baš da se radi non stop. Ma ne bi bilo ni moguće imati znači sve vijećnike na brodu i radnike paralelno. Dobro, evo sad tu ćemo, hvala ti lijepo, evo tu je i naš lav Svežice, Marijan Šegota, Makero. Hola men, daj mi molim te reci, šta je bilo to včera, čas si ti vidio, kako si ti to doživio, taj Galeb? Pozvao, znači gradonačelnik je pozvao zato što je na zadnjoj sjednici propala ideja preseljenja iz spomeničke rente 3 milijuna kuna u Galeb što smo se suprotstavili i ja pretpostavljam da će, ja sam mislio kad smo bili pozvani da će nam objasniti razloge znači tog uvećanja troška, veće količine nekih radova ili nekih neplaniranih troškova. Po praksi restauratorskoj mi smo morali ponoviti identično pozicije svih rezova elemenata. Znači, i čepova i elementa. A mi to nećemo poštivati da bi bilo što je evo najsvema. Jer inače koštalo bi nas 2 puta više. A teško je onda objasniti javnom mnijenju zašto smo to potrošili.
trenutku kad mi razglasimo da je tu brod, ma garantiram vam da 5% stanovništva Europe, a vi računate koja je to količina ljudi, će doći u Rijeku. Znači ako u 10 godina dođe 40 milijuna turista u Rijeku posjetiti Galeb, to će biti 4 milijuna turista godišnje, što je nekih 40 puta više ili više od toga nego što Rijeka trenutno apsorbira turista svake godine, što će jedan veliki komunalni problem predstaviti našem gradu, kako ćemo sve te ljude smjestiti, gdje će oni spavati, koliko otpada u krajnjoj liniji će proizvesti, i sve to bi moglo predstavljati jedan značajan problem u kojem čini mi se da gradske vlasti nisu dovoljno računa povele, jer ako ćemo biti suočeni sa takvom navalom turista, bit će potreban ozbiljan plan da ih se sve na adekvatan način smjesti i osigura. Ma dobro, plan je tu već sigurno, znači imamo Kantridu, tamo nema ništa od stadiona, kako stvari stoje, gradit će se hoteli pa ćemo smjestiti ljude tamo, eto. O tome bi trebalo, imamo zamjensku dvoranu, znači nju isto tako možemo koristiti. Znači za prijem turista i u slučaju nove pandemije da imamo taj stacionar. Dobro, Sale, za sad toliko, znači između ostalog su te zadnji put optužili da si znači neokrunjeni kralj smeća, ali evo sad ima neki desni portali te prozivaju ne samo tebe nego sve riječke mostovce da ste u biti vi kumovi, znači ove megalomanske potrošnje za brod Galeb i evo možeš nešto reći o tome. Pa ja kao neko kojem je prvi mandat u gradskom vijeću u Rijeci i ko nije sudjelovao u procesima prije toga, ne mogu o tome sigurno puno iz prve ruke govoriti, jer ono što znam, što sam pratio i što sam čitao u medijima i slušao, je vrlo jasno da je Most bio jedan od najvećih protivnika ovog projekta od samog početka. Ne zbog razloga koje svi pokušavaju nametnuti, to su razlozi ideološke prirode, nego isključivo radi novca. Razloga ekonomske prirode koji se sada i pokazuju. Most još 2019. procijenio da će troškovi ovog broda narasti na preko 100 milijuna kuna, što se tada ismijavalo. Naša Petra Mandić je to tada vrlo jasno govorila, ta cifra je bila ismijavana, a danas slušamo našeg pročelnika Šarara koji govori da je ta cifra preko 100 milijuna izvjesna i da postoji realna šansa da ona bude i pred. Ok, evo sad ćemo te kao uvijek u stilu vežičke priče, moramo te sad konkretno pitati. Znači, tvoj glas na idućoj gradskoj sjednici u vezi 3 milijuna dodatnog zaduženja za Galeba, kako će rezultirati? Ja sam stava da taj projekt svakako treba biti dovršen, ali sam isto tako stava da ne treba svaki novac koji se uštedi, koji se osigura negdje u nekom dijelu proračuna, koji se može iskoristiti na nešto drugo, kao što je bio slučaj, bila ideja da se kazalište obnovi. Ne mora sve ići u Galeb i ne treba sve ići u Galeb. Galeb je bio projekt EPK 2020, to je davno promašeno i ta 3 milijuna kuna neće značiti ništa u moru novca koji je potreban da se Galeb završi. Da, nema mi sad te političke floskule. Daj ti meni reći, ćeš glasati za ili protiv dodatno 3 milijuna kuna u Galeb i za da se to prenamijeni u kazalište. Dobro, sad još jedno pitanje, potpuno ozbiljno, molim te, a sad smo se dotakli Galeba, a da li mi možeš sad, molim te, za kraj samo reći koji je tvoj stav, recimo, o galebarenju? Pa galebarenje je jedna aktivnost koju na ovim našim područjima prilično je popularna i povijesno, tako da mislim da je to jedan dio naše kulturne baštine koju ne treba nikako zanemariti i možda ne treba ulagati u održavanje galebarenja onolike količine koliko su uložene u brod Galeb, ali sigurno ne treba zanemariti taj dio našeg identiteta. Ništa, Sale, hvala ti, evo, ekipo, znači pratit ćemo vaš daljnji rad, Petra nam je malo ranije otišla, pratit ćemo vaš rad i nadamo se da nas nećete iznevjeriti, da nećete davati vjetar u leđa ovim nekim krezovim desničarima i njihovim mutnim portalima koji nas prozivaju kao Most je kriv za Galeb. Eto, toliko vežička priča, istraživački novinari, može jedan pozdrav skupni. Puno vam hvala.